Bila je to prigoda da se učenici i uposlenici škole druže s djecom sa smetnjama u razvoju, da se počaste pecivom i kolačima koje su vrijedne ruke njihovih majki i ostalih članica napravile za ovu prigodu. U udruzi drže kako je riječ o hvale vrijednom pozivu. Na koji smo se mi rad odazvali, jer evo polako, ali sigurno društvo uključuje osobe, odnosno djecu s poteškoćama u razvoju u samo društvo, što je stvarno pohvalno jer dokazuju da nismo negdje sa strane marginalizirani, nego trebamo biti dio društva. Djeca se druže, uzimaju koji kolači, sendviči i vjerujem da će skupiti dosta i novca, da ćemo mi pokazati opet svoju humanost i drago nam je da i na ovaj način možemo pomoći udruzi Koraci. Uz prodajni prostor škola je osigurala i volontere za provedbu akcije, a učenici i njihovi nastavnici nisu morali nigdje drugo kupovati svoj doručak. Hvala Bogu, pa mogu dati prilog i mislim da je ovo jako dobra akcija. Lijepa gesta ovih ljudi koji su svoje slobodno vrijeme potrošili ovako da bi malo pomogli udrugu. Svaka čast, hvale vrijedna udruga i akcija, nema druge riječi. Roditelji djece s posebnim potrebama udruženi u korake ne traže pomoć, a da ne daju nešto za uzvrat. Samo zatajno rade, izrađuju čestitke, blagdanski nakit, aranžmane i slike, prodaju ih te na taj način osiguravaju prijeko potrebna sredstva za režijske troškove.